Ja mislim, zato je on još ostao u reprezentaciji. A možda i evropsko prvenstvo. Evropska je preko. I oni se svi znaju. I oni svi kogu. Oh, okay. Never shall you tell me selfish. Dragi Zagrepčani, svi dragi Virovitičani, dragi Slatinjani, dragi svi koji ste došli iz svih krajeva ove lijepe naše, a znam da ste došli kako bi evo obilježili ovaj jedan lijepi dan, lijepi događaj koji danas zapravo želimo ovome gradu pokloniti jedan koncert, koncert za grad povodom 50 godina obilježavanja 50 godina kampova u Orahovici. Evo, u tijeku su kamp za mlade i do sada je već bilo nekoliko kampova u kojima se sjećamo početaka kampova i svih onih ljudi koji su ugradili sami sebe, svoje obitelji, svoje ruke, dali kako bi evo ovaj grad i kamp saživjeli i zaista možemo reći mi koji smo ovdje na kampu, kao recimo ja, gotovo 20 godina, čak se i pomalo osjećam i Orahovčaninom, jer sam dobro rekao gradonačelniče, da sam vam dobro rekao kako je, kako se kaže Orahovčanin i ovaj, kako se razvija ovaj grad, tako sam ja dolazio i rastao i jako mi je drago što evo povodom 50 godina ovoga grada, ovoga kampa, možemo dati jedan koncert, evo ponuditi fritule, limunadu, palačinke za vas, građane, kampere i sve koji ste došli. Imamo koncert, imamo jedan prekrasan band, October Light, koji je 2005. započeo svoj put. Vjerujem da će vam svima biti prekrasno, a sada želim pozdraviti i zamoliti vas da pozdravite gradonačelnika Orahovice Sašu Ristera, koji će nas pozdraviti i reći par riječi. To je visoko, nije. To ja mogu malo spustiti, pa može. Evo, dragi svi, čast mi je i zadovoljstvo sve vas lijepo pozdraviti večeras ovdje u Orahovici u ime grada Orahovice u svoje osobno ime. I evo odmah na početku da vam i ja čestitam vaših 50 godina, evo kako je rekao voditelj, 50 godina kampova ovdje u Orahovici. Ima vas oni koji dolazite godinama, ima vjerojatno oni koji su došli ovdje prvi puta. Ja se nadam da će oni koji su došli prvi puta da će i dalje nastaviti dolaziti ovdje u Orahovicu. Moram reći da mi kao grad Orahovica imamo dobru suradnju sa vašom crkvom i ja vjerujem da ćemo i dalje nastaviti tako. Želim vam se zahvaliti evo što ste povodom 50 godina ovih kampova organizirali ovaj koncert, odnosno podarili ovaj koncert svim građanima grada Orahovice, ali svima onima koji dođu ovdje u Orahovicu. Još jednom vam hvala, još jednom čestitam ovih 50 godina i nadam se da će biti još i sljedećih 50 godina ovdje u Orahovici. Hvala vam i živjeli. I ugodno se zabavite, naravno. Hvala našem gradonačelniku i svima vama koji ste došli. Vjerujem da nas čeka jedna lijepa večer zabave, ugodnog druženja uz sve ove male stvari koje smo vam priredili. Ne znam je li nam spreman bend. Roko, jesmo spremni? Jesmo. Evo, dakle, bend nam je spreman. Ja vas sve srdačno pozdravljam još jednom. Zahvaljujem svima koji ste pogotovo došli iz daleka kako bi obilježili ovih 50 godina. Znam da ste neki koji ste utkali svoje i najbolje godine u ovaj kamp i evo, puna su nam srca što možemo zajedno obilježiti
ovih 50 godina. Molim vas da sad jednim velikim lijepim aplauzom pozdravite naš bend October Light koji će nas voditi kroz ovu večer. Oh, I'm falling on my knees.
Слушай,